Dobar dan, poštovani slušatelji Prvog Karlovačkog. Evo, kako sam u najavi emisiji rekao, danas ću govoriti o socijalnoj uključenosti, odnosno socijalnoj isključenosti. Prije nego što krenem, samo da napomenem da obiteljski centar od listopada 2021. godine je u jednom europskom projektu iz socijalnog europskog fonda koji se zove Obitelj u centru i sljedećih 20 mjeseci su sve aktivnosti financirane 85% sredstvima Europske unije, odnosno Europskog socijalnog fonda, a 15% sredstvima našeg ministarstva. Dakle, socijalna uključenost, odnosno isključenost, su dva pojma, dakle, koja su naravno različita. Socijalna isključenost je zapravo nešto što je vrlo, vrlo rizično, odnosno kada govorimo o tom pojmu, socijalna isključenost zapravo znači kada jedna ili više osoba ne sudjeluje u onim aktivnostima koje društvo definira kao bitne i kao zapravo dobre za osobu. Dakle, ono što se znači, dakle, socijalna uključenost je pojam koji je naravno suprotan. Bit priče je u tome da socijalno isključene osobe ne participiraju u društvu i kao pojedinci, ali i kao čak obitelji, onoliko koliko bi trebali. To je naravno opasno, kako za pojedinca, tako i za obitelj. Onaj koji je slušao ove emisije zna zapravo da sam ja govorio i o jednom od bitnih segmenata socijalne isključenosti, kako obitelji, tako i pojedinca, ali sam govorio ovdje u kontekstu socijalne isključenosti primarno djece, govorio sam o problemu siromaštva, ali socijalna isključenost načelno, dakle, ima jedan od segmenta je siromaštvo, drugo je isključenost sa tržišta rada, primarno zbog nezaposlenosti osobe, i jedan i treći pojam koji se veže, dakle, tri su pojma, i treći pojam je socijalna izolacija. Svaki od tih pojmova naravno ima niz problema, dakle, svaka ta dimenzija života zapravo predstavlja probleme, naravno. Isključenost iz tržišta rada može biti zapravo, tu se smatra, dakle, pod tim pojmom zapravo kada osoba ima dugotrajnu nezaposlenost. Dakle, dugotrajna nezaposlenost je jedna kategorija koja je vrlo opasna. Ona se zapravo različito definira u različitim državama, ali podrazumijeva, dakle, kada osoba životne dobi da može participirati na tržištu rada, dakle, ne može naći posao, ne može dobiti, dakle, niti trajno radno mjesto, niti sezonsko radno mjesto, dakle, niti ugovore na neodređeno, niti na određeno vrijeme. I naravno, takva socijalna isključenost sa tržišta rada zapravo nosi sa sobom, dakle, ove rizike siromaštva i uz to i socijalne izolacije. Ono što razvijena društva rade u tom segmentu, posebice kod osoba koje su u dobi zapošljenja, dakle, postoje nekakvi, da tako kažemo, fokusi društva, odnosno ideja, dakle, kojim skupinama bi trebalo zapravo pomoći, dakle, da steknu ili kvalifikacije za tržište rada ili da lakše nađu poslove. Kod nas, recimo, je tu bitna ta kategorija mlađih osoba, recimo konkretno na Zavodu za zapošljavanje, kada dođe osoba koja ima završenu barem osnovnu školu, ne mora imati nužno završenu srednju školu, dakle, tada se kod nas barem u praksi ponudi alternativa zapošljavanja, odnosno određene prekvalifikacije. Ono što osim Zavodu za zapošljavanje, dakle, Zavod za zapošljavanje, obzirom na potrebe tržišta rada, dakle, nudi pojedinim segmentima osoba na osnovu intervjua i tako dalje, i njihovih, naravno, preferenci i mogućnosti, dakle, zdravstvenog statusa, psihičkog i tako dalje, dakle, nude prekvalifikacije koje je tada država, odnosno Zavod za zapošljavanje, plaća, nakon čega zapravo se povećava zapošljivost na tržištu rada.
To se može odnositi i na sezonske poslove, može se odnositi na dugotrajnije poslove ili na zapravo prekvalifikacija, na prekvalifikaciju za neko drugo radno mjesto. Bit je zapravo da osoba ima želju i volju zapravo da se u to uključi. Definitivno ono što je nužno tu reći, dakle, da je uvijek poanta, dakle, svake države da pokuša, dakle, što više ljudi uključiti na tržište rada. Dakle, to siromaštvo koje je posljedica nezaposlenosti, a posebice dugotrajne nezaposlenosti, ima niz teškoća o kojima ću reći neke od njih. Dakle, recimo, na primjer, osoba koja dođe na siromaštvo, a zato što ne može, recimo, naći posao, dakle, ta osoba ima niz problema. Dakle, ako gledamo istraživanje siromaštva, dakle, ti pojedinci i imaju problema u zdravstvenom statusu. Dakle, jedno je rješavanje zdravstvenog statusa, neki čak gube i osnovna prava koja idu iz sustava zdravstvene skrbi. Dakle, ako nemaju zdravstveno osiguranje, dopunsko da ne govorimo, dakle, teško, dakle, dobivaju osnovne medicinske, da tako kažemo, mogućnosti. Zatim, obično im je zdravstveno stanje narušeno, to mogu biti akutne, ali mogu biti kronificirane bolesti, i općenito uz siromaštvo se veže pojam i socijalne isključenosti, gdje onda socijalno isključene osobe imaju i niz drugih oštećenja koje nisu samo zdravstvenog karaktera u smislu samo homeostaze tijela, odnosno zdravstvenog statusa, nego tu dolazi i do niza psihičkih, odnosno psiholoških problema, dakle, pa i problema mentalnog zdravlja. Dakle, može doći do određenih bolesti koji se tiču, dakle, mentalnog zdravlja, to su depresija, razni strahovi, fobije, pa do zaista socijalne isključenosti u smislu toga da se osoba počne bojati kontakata, bojati izlaziti u društvo, da se srami svoje pozicije, dakle, da ne vidi izlaska iz te pozicije, što može dovesti, dakle, do niza psihosomatskih bolesti, a u nekim ekstremnim slučajevima može dovesti, dakle, do teške i kliničke slike depresije, a u najgorim slučajevima može dovesti i do suicida. Da ne kažemo, dakle, da ako je osoba pod navodnicima samo depresivna zbog statusa depresivnosti i načina na koji se ta bolest pokazuje, dakle, u kronificiranom tijeku bolesti, osoba je zaista uslijed te bolesti i psiholoških problema koje ima vezano uz bolest, zaista isključena iz tržišta rada. Ono što treba spomenuti, dakle, da osobe koje spadaju u siromaštvo, dakle, koje je jedna od tih kategorija koje su opasne za socijalnu isključenost, dakle, ta siromaštvo može biti i kod osoba koje su zaposlene. Dakle, mi znamo iz prakse, dakle, iz medija i općenito iz životnog znanja, iz života, iskustva drugih ljudi, dakle, da postoji ona takozvana socijalna košarica, dakle, koja se spominje, odnosno postoje nekakvi minimalni cenzusi koje osoba mora imati da bi mogla normalno funkcionirati. U tom kontekstu, dakle, govorimo da male plaće mogu biti i nedovoljne da pokriju osnovne potrebe pojedinca ili osnovne potrebe obitelji. Nedavno sam govorio o tome i tu je jako bitno reći, dakle, da ta mogućnost zadovoljavanja tih osnovnih potreba životnih, dakle, definira i zadovoljstvo, dakle, i socijalnu uključenost, ali i definira i zadovoljstvo pojedinca, pa čak definira i njegov mentalni, dakle, zdravstveni status. Ono što treba zapravo reći je da tu postoji nekakvi problemi, dakle, koji su vezani uz zapošljivost. Ono što pokriva taj pojam zapošljivosti, dakle, usko je vezan uz pojma siromaštva i socijalne isključivosti. Dakle, što je veća šansa
da osoba nakon gubitka posla nađe novi posao. Dakle, to je društvo, da tako kažemo, prosperitetnije ili vlada bolje blagostanje ili bolja socijalna jednakost u društvu. Dakle, ono što mi možemo u praksi vidjeti, dakle, ako gledamo da smo članica Europske unije, onda možemo gledati, dakle, kroz probleme odlaska radne snage, dakle tržišne radne snage u neke druge članice Europske unije koje nude recimo bolje standarde, bolje plaće i tako dalje. I jedan dio radno sposobnog stanovništva paradoksalno ide dakle u druge članice Europske unije gdje zapravo zarađuje, gdje ima bolja primanja nego ovdje. Paradoksalno to pomaže ovdašnjem tržištu rada zato što se zapravo smanjuje količina, odnosno broj ljudi koji su na tržištu rada, smanjuje se konkurencija i zapravo paradoksalno se povećava mogućnost zapošljavanja ovdje i kod nas. To siromaštvo, dakle, je vezano, rekao sam, je naravno problematično zbog niza faktora i postoji, znači, uz to pojam socijalne izolacije. Socijalna izolacija je zapravo posljedica siromaštva. Dobar dan, poštovani slušatelji Prvokarlovačkog. Evo, kako sam rekao u prvom dijelu emisije, dakle, u današnjoj emisiji Radio Savjetovališta govorimo o socijalnoj isključenosti, o dakle, dimenzijama. Socijalna isključenost ima sa sobom tri dimenzije, dakle, koje definitivno su naravno problem. Dakle, jedno je zapravo siromaštvo, drugo je socijalna isključenost koja je posljedica siromaštva i treće je naravno nesudjelovanje na tržištu rada, odnosno nezaposlenost. Ono što treba reći, dakle, da socijalna izolacija o kojoj sam prije ovog glazbenog predaha govorio, ta socijalna izolacija je zapravo vrlo rizična zato što ona zapravo tiho, na tihi način i na način koji možda i osoba sama u prvi mah ne primijeti, potiho zapravo odvaja osobu od okoline, a mi znamo da kao vrsta, kao pojedinci i tako dalje, nismo, da tako kažemo, saznani da živimo sami. Ovdje dakle poentiram na ideju zapravo da mi možemo biti neko vrijeme sami ako želimo, ali bit priče je da zapravo moramo biti u kontaktu sa drugim ljudima da bismo se dobro osjećali sa ljudima i povezani sa ljudima. Ta socijalna izolacija dovodi dakle do niza problema. Jedno su dakle zdravstveni problemi. Kada osoba recimo koja je zbog mentalnog statusa tipa depresivnosti, bezvoljnosti, uđe i u ajmo reći faze letargije, faze kada u ništa ne vjeruje, pa dakle do teške depresije koja potpuno izbacuje osobu i sa tržišta rada i iz komunikacije uopće sa drugim osobama, što je izrazito opasno, jer kada osoba uđe u takvo stanje, onda ne brine niti o svom zdravlju, ali nažalost ne brine ni o zdravlju bliskih ukućana ili bliskih osoba o kojima bi se trebala brinuti. Dakle, svako društvo radi za time da ta socijalna izolacija, odnosno socijalna isključenost, ne bude, dakle, da bude što manje prisutno. Dakle, svako društvo radi za tim da zapravo to ne bude, da takvih socijalno isključenih osoba bude što manje. Ono što u svakom društvu postoje pojedine skupine koje su naravno u većem riziku od te socijalne isključenosti, odnosno te skupine koje su u većem riziku, na prvom mjestu su osobe s invaliditetom. Najkraće rečeno, dakle, osobe s invaliditetom su na tržištu rada, nisu u istoj poziciji kao i zdrave osobe. Dakle, razvijena društva koje imaju dobru, da tako kažemo, socijalnu raspodjelu sredstava i koji imaju visoki nivo brige za rizične i posebno pogođene skupine. Dakle, paze i na osobe sa invaliditetom kao izrazito ranjivu skupinu.
tamo gdje se ima mogućnosti, gdje se ima novaca i tako dalje, se radi na socijalnoj uključenosti osoba s invaliditetom, bez obzira na koji skupinu osoba s invaliditetom mislimo. Ovdje treba reći, dakle, da u načelu u svakom društvu imate oko 10 ili više posto osoba s invaliditetom. U našoj županiji neki podatak koji ja imam je da je čak blizu 15% osoba s invaliditetom, što je dosta visoki postotak. Druge osobe koje su naravno rizične, dakle, odnosno u visokom riziku od socijalne isključenosti, su osobe s duševnim smetnjama. Ovdje treba vrlo jasno naglasiti da zapravo osobe s duševnim smetnjama su kroz povijest bile uvijek tabuizirane, čak su to i dan danas, iako je to danas malo manje nego nekad kroz povijest, obzirom ipak na neke informacije koje dopiru, obzirom na različite programe kojima se pokušava uključiti osobe s invaliditetom u zajednicu. Dakle, pa postoje programi zaštite mentalnog zdravlja, programi kojima se ta segregacija osoba sa duševnim smetnjama pokušava smanjiti i zapravo pokušava se kroz društveno afirmativne aktivnosti uključivati osobe s duševnim smetnjama u zajednicu. Naravno, tu treba biti i pošten i reći, dakle, da postoji cijela lepeza, dakle, duševnih smetnji, od onih koji su naravno blažeg karaktera i onih koji se, dakle, lakše liječe ili su, da tako kažemo, izlječive, ili osoba koja je u tretmanu, bilo farmakološkom, bilo psihoterapeutskom, može sasvim dobro i pristojno funkcionirati u društvu, na tržištu rada, nije socijalno isključena, nije siromašna, do onih, dakle, koji uopće ne mogu funkcionirati, dakle, ali ti koji ne mogu u potpunosti funkcionirati su ili pod raznim mjerama kao što je skrbništvo, ili čak su moraju biti, dakle, u posebnim ustanovama, dakle, za osobe sa duševnim smetnjama, pod zapravo posebnim uvjetima, dakle, gdje ih se čuva, pazi, da ne bi nanijeli sebi neku štetu ili okolini. Ono što zatim sljedeća kategorija osoba koje su pod rizikom od socijalne isključenosti su beskućnici. Beskućnici su jedna posebna kategorija, dakle, u načelu postoje, u grubo rečeno, dvije kategorije beskućnika. Dakle, jedno su oni beskućnici, dakle, koji su to, da tako kažemo, nekim svojim izborima, dakle, jedan dio tih osoba su mogli imati neke krive ili promašene neke životne izbore, dakle, pa ih je to dovelo do beskućništva. Jedan drugi dio ljudi su ostali naprasito bez zaposlenja ili su imali neko zaposlenje, ali su ostali u određenim dugovima, dakle, ostali su bez svoje imovine, ostali su bez logistike koja je možda bila i zapravo su prisiljeni, dakle, da se društvo brine o njima. Ovdje treba spomenuti da u većini, govorim sad o Hrvatskoj, dakle, u većini gradova postoje skloništa za beskućnike, tako i mi ovdje u Karlovcu imamo sklonište za beskućnike, gdje određeni dio ljudi zadovoljava one najnužnije životne potrebe kroz krov nad glavom i barem jedan obrok tijekom dana, dakle, ovisno o mogućnostima, dakle, gdje se zapravo pokušava tim ljudima pomoći da ne budu na cesti, na neki način ih se spašava od toga da budu na cesti. Nezaposlene osobe sam već spominjao, ali ću ih još jednom spomenuti. Dakle, nezaposlene osobe su, naravno, već sam u prvom dijelu emisije govorio, dakle, u velikom riziku od socijalne isključenosti. Nezaposlenost kao trajnija kategorija, a posebice dugotrajna nezaposlenost, dakle, vuče sa sobom ove pojmove socijalne isključenosti i socijalne izolacije, vuče za sobom čak i probleme mentalnog zdravlja, duševnog zdravlja i tako dalje. Dakle, drugim riječima, društvo pokušava kroz razne, dakle, programe prekvalifikacije mlađih osoba one dobi koji su zapravo se mogu prekvalificirati za
određene poslove na tržištu rada, društva pokušavaju i rade u tom smjeru. Onda postoji neke posebno ugrožene skupine svakog društva, recimo u Europi je to i kod nas, ali i u drugim državama su recimo Romi. Romi su jedna kategorija koji opet i zbog načina života i zbog zapravo loše materijalne situacije, a i zbog djelomično i određenih predrasuda, dakle zbog interakcije svih tih faktora, često su u riziku, pa postoje i neki programi koji se sad posebice od kad smo Evropska unija pokušavaju dakle provoditi da bi im se olakšala situacija. I jedna skupina za koju ne bi čovjek na prvu rekao da su u riziku od socijalne isključenosti, ali definitivno jesu, su osobe u mirovini, dakle umirovljenici, osobe treće životne dobi. Ono što sam već spomenuo u prvom dijelu emisije, ali to je jako bitno, dakle da, oni umirovljenici koji ostvaruju redovnu mirovinu iz pozicije toga što su cijeli život radili, uredno punili te mirovinske fondove, državni proračun, zdravstveni i sve ostalo na što se izdvajaju sredstva svake zaposlene osobe. Dakle, umirovljenici neki imaju toliko niske mirovine da zapravo spadaju u osobe sa rizikom od socijalne isključenosti. Naravno, iz ovog svega što sam rekao se vidi da zapravo socijalna uključenost sa sobom nosi alternativu svemu ovome, koje se pokušava dakle povećati primarno sa većom zaposlivosti, posebice osoba one životne dobi koji su konkurentni na tržištu rada, ali neke države bogatije od nas, dakle neke države pokušavaju, obzirom na činjenicu da su osobe treće životne dobi sve starije i starije i da je općenito stanovništvo svih država svijeta, govorim posebice država koje imaju relativno blagostanje i relativno dobar ekonomski status, pokušavaju ublažiti probleme niskih mirovina time da onim osobama treće životne dobi koji su još u relativno snazi i relativnoj mogućnosti za posao nude određene ili lakše poslove ili poslove u struci koji su obavljali kroz rad koji može biti nekoliko dana tijekom tjedna po nekoliko sati, radnih sati. Tako sam nedavno gledao jednu odličnu emisiju o Japanu, dakle gdje Japan baš u onim dijelovima gdje je dosta visoka depopulacija, iako zapravo je čudno, dakle obzirom na Japan koliko ima stanovnika po pojedinim kvadratnim kilometrima, ali na nekim dijelovima dakle se angažiraju umirovljenici da rade recimo poslove održavanja javnih zelenih površina, obrezivanja drveća, pa onda to ide i po javnim površinama, ali i po privatnim posjedima, gdje onda umirovljenici su zapravo jedna od dobrih i kvalitetnih karika od kojih zapravo drugi dijelovi društva funkcioniraju i dobivaju dobrobit. To je obostrana korist, dakle tim osobama se treće životne dobi koji rade na tim poslovima, njima se povećava životna dob ili mi se povećava kvaliteta života, ne samo u smislu materijalnom, nego i osjećaju se ponovno potrebnim, ponovno im se zapravo daje društvena satisfakcija za to što rade, oni se uz to i druže, dakle miču se iz socijalne izoliranosti, socijalne isključenosti, a s druge strane društvo zapravo od njih dobiva vrlo motivirane radnike, dakle koji ne zabušavaju i koji zapravo u mnogim segmentima su čak bolji od onih osoba koji su puno mlađe, a recimo koje pokušavaju možda negdje onako zeznuti stvar ili ne odraditi 100%. Evo, ovo bi bila današnja emisija, govorio sam u Radio Savjetovištvo emisiji o socijalnoj isključenosti i o načinima na koje to prevenirati ili pokušati ublažiti. Hvala vam lijepa na pažnji, naravno odjava uz glazbeni broj i do slušanja opet u srijedu u 18 sati na valovima Prvog Karlovačkog. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.